25. do 27. poglavlje. Tada odgovori Bildad Šuahovac i reče: Gospodstvo i strah su u njega, on stvara mir u svojim visinama. Ima li broja njegovim vojskama? Iznad koga se njegovo svjetlo uzdiže? Kako onda čovjek može biti opravdan pred Bogom? Kako može biti čist onaj koji je rođen od žene? Pogledaj mjesec, ni on nije svjetao, jest, ni zvijezde nisu čiste u njegovim očima. Koliko manje je to čovjek, taj crv i sin čovječi koji je crvić. 26. poglavlje. Ali Job mu odgovori i reče: Kako si to pomogao nemoćniku? Kako ti spašavaš iznemoglu mišicu? Kako si to savjetovao onoga koji nema mudrosti? I kako si to naširoko objasnio pravo stanje stvari? Kome si izrekao riječi? I čiji je to duh od tebe došao? Ono mrtvo je ispod voda oblikovano, i stanovnici njihovi. Pakao je gol pred njim, i propast nema pokrivala. On iznad praznine sjever rasprostire, i zemlju o ništa vješa. On vezuje vode u svojim gustim oblacima, i oblak se pod njima ne razdire. On zastire lice svoga prijestolja, i oblak svoj nad njime razastire. Vode je okružio međama, dokle dan i noć ne završe. Stupovi nebeski drhte i zapanjeni su od njega njegova prijekora. Svojom snagom je more razdijelio i svojim razumom dotukao uznositost. Svojim duhom je nebesa ukrasio, njegova je ruka vijugavu zmiju oblikovala. Eto, to su tek dijelovi njegovih putova, a kako se malo tek čulo o njemu. Ali tko može shvatiti grmljavinu njegove moći? 27. poglavlje. Job nastavi sa svojom usporedbom i reče: Kao što je živ Bog koji je sud moj uklonio, svemoćni koji je duši mojoj muke zadao, dokle god je dah moj u meni i duh Boži u mojim nosnicama, usne moje neće nešto zlo izgovoriti, niti će moj jezik prijevaru izustiti. Ne dao Bog da vam dam za pravo. Sve dok ne umrem, neću od sebe svoju čestitost ukloniti. Pravednosti svoje se čvrsto ja držim i neću je pustiti. Srce moje mi neće predbacivati dokle god sam živ. Neka moj neprijatelj prođe kao zlotvor, a onaj koji se protiv mene podiže kao nepravednik. Jer što je nada licemjeru, ako i zaradi, kada Bog odnosi dušu njegovu? Hoće li Bog čuti njegov vapaj kada na nj dođe nevolja? Hoće li se on radovati u svemoćnome? Hoće li uvijek Boga zazivati? Rukom ću vas Božijom poučiti. Neću kriti ono što je kod svemoćnoga. Eto, sami ste sve to vidjeli, zašto ste onda svi toliko isprazni? To je dio zlobnikov kod Boga i baština tlačitelja, koji će oni primiti od svemoćnoga. Ako mu se djeca umnože, to je za mač. Njegovo potomstvo neće se kruhom nasjetiti. Oni koji od njega preostanu, u smrt će biti ukopani i neće plakati udovice njegove. Premda si gomila srebro kao prašinu i odjeću nakuplja kao glinu. Može je on pripravljati, ali će je pravednici odjenuti, a nedužni će srebro dijeliti. Svoju kuću on gradi kao moljac, kao kolibu koju pravi čuvar. Bogati će leći, ali neće biti pribran nikome. On otvori svoje oči i nema ga. Strava ga kao vode obuzima. Neće ga, noću ga vihor otima. Istočni ga vjetar odnosi i on odlazi, i kao oluja ga iz mjesta njegova baca. Jer Bog će to na njega sručiti i neće štedjeti. On će više od svega htjeti pobjeći iz ruke njegove.
ljudi će pljeskati nad njim i zviždeći ga otpraviti iz mjesta njegova.